Dragi moji gledatelji, danas ću vam preporučiti najbolji vitamin koji će u potpuno prirodan način riješiti probleme sa vašim hemeroidima. Jer veliki broj vas upravo ima hemeroide i u današnjoj emisiji ću vam dati savršene savjete. Naravno, na kraju emisije ćete dobiti još nekoliko izvanrednih prirodnih opcija liječenja samih hemeroida, pa lijepo pratite današnju emisiju, mislim da će biti izvanredno bitna i čak će otvoriti oči velikom broju vas kako se prirodno liječi sami hemeroidi. Kada govorimo o hemeroidima, oni, ajmo tako reći, nisu opasni po vaš život. Nećete radi njih imati, nevjerojatno otežani način života, međutim oni itekako znaju biti neugodni. Veliki broj vas, nažalost, se potpuno pogrešno liječi od samih hemeroida, jer oni imaju tendenciju, ako, čak to se tako računa, preko 50% osoba, kada ne zaliječe kako treba hemeroide, da se oni vraćaju puno puta u puno gorim perspektivama. Isto tako se računa, dakle, što ste stariji, da imate puno veći rizik od hemeroida, specijalno ako ste osobe iznad 45. i 50 godina. I što su zapravo hemeroidi? Hemeroidi su spušteni analni jastučići. Analni jastučići imamo od rođenja, oni se nalaze ispod sluznice analnog kanala 2 cm od izlaza. Unutar jastučića je splet arterije i vena koji je s mišićima i elastičnim nitima vezan za stjenku analnog kanala. Krvnih žila ima mnogo više nego što je potrebno za prehranu tkiva, što znači da krv tu ima drugu funkciju. A ta funkcija je punjenje i povećanje ovih analnih jastučića. Ja mi lijepo shvatite, anatomski je napravljeno da u donjem dijelu našeg rektuma budu ti jastučići koji su ponekad tako grozdastog oblika i to je interesantna priča. Jer veliki broj, ili to se čak puno puta razmišljalo da je to nešto potpuno pogrešno, da čak imate proširene nekakve vene, radi toga tipa imate i same hemeroide. Međutim, to je danas u potpunosti ispačena tvrdnja, ono što sad znamo. Sad me lijepo shvatite. U tim analnim jastučićima tu vam se miješa krv iz vena i krv iz arterija u jednom segmentu, ajmo tako reći. Jer u normalnoj situaciji u našem tkivu će se doći venska krv s jedne strane, arterijska krv će otići sa druge perspektive bez da se fizički ne dodiruju. Međutim, ovo je interesantno oko samih analnih jastučića ili hemeroida, oni se miješaju u ovoj vrećici unutra i venska i arterijska krv i onda ona imaju svoju, ajmo tako reći, funkciju da pune i prazne same te analne jastučiće koji kasnije mogu postati problem. Ono što možemo reći da danas znamo da takva proširenja su normalan dio analnih jastučića te da se ispunjavaju krvlju i tako povećavaju volumen u jastučićima. Tijekom života ti se jastučići počinju spuštati prema izlazu analnog kanala te tako postaju hemeroidi. Nažalost, kod nekih ljudi to spuštanje počinje već u mladosti, pa one tegobe s hemeroidima počinju osjećati već u 20. godinama života. Dakle, ti sami jastučići koji su već vama formirani tijekom godina vašega života, a rekli smo specijalno što se stariji, počinju se spuštati sve niže prema kraju samo analnog otvora. I što se onda dobiva? U velikom broju slučajeva imate dvije opcije što se tiče samih hemeroida. Oni mogu biti unutarnji hemeroidi, mogu biti vanjski hemeroidi. I oni se, karakteristično, mijenjaju ili zapravo, ajmo tako reći, shvaćamo ih u različitim segmentima koji mogu formirati određene vrste problema. I kada govorimo o unutrašnjim hemeroidima u prvom stupnju, to su mali početni hemeroidi koji ne ispadaju iz analnog kanala. Uzrokuju povremeno krvarenje nakon stolice i svrbež. Hemeroidi drugog stupnja, pri napinjanju i nakon stolice, hemeroidi ispadaju iz anusa, ali se spontano vraćaju unutra. Tegobe su povremeno krvarenje nakon stolice, svrbež i pečenje, osjećaj punoće u anusu i bolesnici mogu napipati čvorić u anusu koji se sami povuče. I mi kada imamo recimo stupanj broj 3, onda su već ti hemeroidi počinju u potpunosti ispadati van, tek ih fizički možete vratiti natrag, redovito uzrokuju bolove, svrbež, krvarenje toga tipa. I imate onaj još zadnji stupanj, to je 4. stupanj unutrašnjih hemeroida, stalno su prolabrani hemeroidi, ne mogu se ni prstima vratiti nazad u analni kanal. Tegobe su stalna nelagoda, česta krvarenja nevezano za stolicu, isto tako svijest o velike svrbeži ovoga tipa. Ono što je još jako bitno za reći, i naravno ovdje još imamo onu situaciju sa vanjskim hemeroidima, kao što sami govore, oni su kontinuirano vani izraženi i u velikom broju slučajeva čak se moraju odstraniti
i kirurškim putem. Međutim, rekli smo u velikom broju slučajeva imat ćemo one unutrašnje hemoroide koji će biti podijeljeni u nekoliko samih stupnjeva. I rekli smo kao i uvijek, glavni problematika je vezana uz krvarenje, svrbež ili nemogućnost zacjeljivanja samoga hemoroida. Zašto se to zapravo događa? Nekoliko je činjenica. Prije svega loša prehrana ili veliki broj vas ukoliko ima recimo tvrdu stolicu ili se kontinuirano napinjete. Pa onda ona prekomjerna tjelesna težina, recimo trudnica ili trudnoća može značajno pogoršati ovu situaciju. Isto tako ukoliko ste podizali recimo velike terete, teške terete, puno puta ti hemoroidi znaju prolabirati. Ono što je bitno reći, recimo tvrda stolica oštećuje analne jastučiće. Napinjanje prilikom tvrde stolice izazvaće pucanje potpornih niti koje drže hemoralne jastučiće u analnom kanalu, a ako dopustimo da takvo stanje traje dulje vrijeme, napinjanje tijekom nužde zbog tvrde stolice smatra se jednom od najvažnijih nastanka samih hemoroida, što je bitno za reći. I što se zapravo događa? Rekli smo, imamo problema sa zacjeljivanjem i sa krvarenjem. I što mislite koji nam je to vitamin najbitniji toga tipa? Naravno vitamin C. I ukoliko redovito koristite vitamin C ili apskorpcijsku kiselinu, on ima nekoliko perfektnih situacija kako će pomoći zacjeljivanju. Prvo je izvanredan prirodni antioksidans, djeluje protuupalno. Smjenjuje upal u samim hemoroidima. Druga stvar, ima izvanrednu mogućnost poboljšavanja funkcioniranja vaše kože. Jer puno puta ta koža na vašim hemoroidima je prolabirala, imate ona kontinuirana krvarenja izvan. Ukoliko želite to prirodno zacijeliti na najbolji, najsigurniji mogući način, morate redovito naravno uzimati sami vitamin C. Isto tako, vitamin C igra nevjerojatno bitnu ulogu u našemu zdravlju. Specijalno je izvanredno bitan recimo za imunitet i ključnu ulogu igraju u formiranju zapravo crvenih krvnih stanica, što je nevjerojatno bitno za reći. Vi ukoliko imate ovog tipa problema, želite da vaš imunitet bude puno jači i puno funkcionalniji. Vi sami vitamin C za probleme sa hemoroidima možete konzumirati uz voće i povrće, što bi super bila perspektiva. Međutim, vi ukoliko to niste u stanju, onda možete apsolutno vitamin C koristiti u dodatke prehrane. I koliko zapravo treba vama vitamina C, apsolutno ću vam preporučiti da vitamina C za hemoroide trebate uzimati čak 3000 mg dnevno, jer pomaže u zacjeljivanju same rane, specijalno sa bioflavonoidima koji uzimate 100 mg isto tako 3 puta dnevno. Preporučit ću vam da uzimate vitamin E 200 internacionalnih jedinica do 400 internacionalnih jedinica apsolutno svaki drugi dan. Još jedna perfektna perspektiva će biti vitamin B kompleksa. 50 do 100 mg svakog od vitamina B kompleksa trebali bi uzimati svaki dan ukoliko imate problema sa hemoroidima. Jeste mi zapamtili? Apsolutno vitamin C, vitamin E, vitamini B kompleksa su ključni, zašto ćete vi vaše hemoroide držati na puno boljoj perspektivi i daćete si šansu jednog dana da se to naravno riješi. Međutim, naravno rekli smo da moramo voditi računa, specijalno u zdravom načinu života, zdravoj prehrani. Nemojte mi se previše napinjati na samoj stolici, jer puno puta hemoroide dobijete ako tipkate na mobitelima, čitate nešto desecima minuta, upravo to napinjanje puni te analne jastučiće može nam stvoriti problem, što je možda najgora perspektiva toga tipa. A da li vi imate hemoroide, kako ste ih naravno rješavali? Ajde komentirajte mi ovdje dole ispod video zapisa, bit će interesantno možda i drugim osobama ovoga tipa. Dragi moji gledatelji, sa velikim oduševljenjem mogu vam reći da u 4. mjesecu kreću moji specijalni online tečajevi o najboljim prirodnim načinima liječenja. Sa velikom srećom i zadovoljstvom želim sa vama podijeliti moje znanje. Zadnje 23 godine intenzivno izučavam najbolje prirodne načine liječenja. I mogu reći da sam danas u svome životu, zapravo u zadnje 23 godine, izliječio tisuće i tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta sa posebnim programima prirodnih liječenja. Ovi program prirodnih liječenja biti će uskoro dostupni svima vama. Moje znanje zadnjih nekoliko desetljeća odlučio sam podijeliti sa cijelim svijetom. Osobno smatram da ću biti prvi medicinski stručnjak u cijelome svijetu koji ću omogućiti svima vama da imate saznanja kako se prirodno i sigurno liječe najgore bolesti modernog načina života. I prvi online tečajevi kreću u 4. mjesecu.
U subotu 4.4. u 19 sati premijera je za tečaj Najmoćniji prirodni lijekovi za bolesna leđa, program koji će promijeniti vaš život. Premijera 11.4. u subotu u 19 sati izlazi tečaj Zauvijek zdrava jetra, moćni prirodni lijekovi. 18.4. je premijera u subotu u 19 sati za tečaj Kako izliječiti artrozu koljena, program prirodnog liječenja koji će vas oduševiti. 25.4. u subotu premijera je u 19 sati tečaja Spriječite rak debeloga crijeva, čudesni prirodni lijekovi. I ovo su prva 4 online tečajeva koji će biti dostupni svima vama u 4. mjesecu ovim datumima kako vam budem rekao. Nekoliko jako bitnih informacija. Svi moji tečajevi, rekao sam specijalno zadnju godinu dana sa velikom brojem osoba, radimo da ovi tečajevi budu dostupni svima vama, biti će prevedeni na praktično sve bitnije jezike cijeloga svijeta. Dakle, svaki tečaj će biti preveden na 70-80 stranih jezika, pa svi mi koji me sada gledate imat ćete mogućnosti da se prirodno i sigurno liječite i da dobijete informacije koje nikada niste čuli. Tečajevi kao takvi se prijavljujete na mojoj internetskoj stranici koja se naziva www.mariolab.eu. Na internetskoj stranici se možete direktno prijaviti, imat ćete jedan specijalni link ili možda još jednostavnije, ovdje dolje ispod video zapisa imat ćete linkove i poveznice za sva 4 tečajeva koja idu u 4. mjesecu. Tečajevi kao takvi će biti prisutni mjesec dana za sve osobe koje se prijave na tečaj. Konkretno to znači, ukoliko slušate nekakav tečaj, recimo za bolesnu jetru, on će vama biti prisutan mjesec dana zaredom, pa ćete ga moći pogledati koliko god puta budete htjeli. Nakon mjesec dana tečajevi više neće biti dostupni, pa ovim datumima i trajanju tečajeva naravno vodite računa. Kako se prijaviti, koje su cijene tečajeva? Dakle, posjetite moju internetsku stranicu ili kliknite naravno ovdje dolje ispod video zapisa. Dakle, obećajem da ćete se oduševiti jer ovakve informacije nikada niste čuli i vjerojatno nikada nećete čuti, a to su specijalni programi liječenja u detalje vaših bolesti i oboljenja na najsigurniji mogući način. Za sve vas koji se interesiraju, posjetite moju internetsku stranicu.